Ja sam Elida Ismić, učenica sam 4. razreda Franjevačke klasične gimnazije i dolazim iz Visokog. Prošli puta sam bila redatelj i scenarista, a ovog puta sam na našem filmu samo redatelj. Mislim da je puno jednostavnije biti redatelj jer onako se više može posvetiti jednom segmentu posla i brže ide snimanje i sama lokacija koju smo izabrali bila je vani pa smo imali malo poteškoća sa hladnoćom, ali uspjeli smo sve, hvala Bogu, riješiti. Naš film ovog puta govori o tome koliko naše riječi mogu utjecati na nekoga i na njegovo samopouzdanje, a koliko neke lijepe riječi mogu podignuti nekome samopouzdanje i ljepšati mu dan, ako ne i život. Trudili smo se da stavimo u fokus mlade koji jesu glavni akteri ovog problema.